Dobar dan, ja sam Nataša Srdoć, predsjednica Adriatic Instituta za javnu politiku. Zbog čega se građani Hrvatske odreću ekonomske slobode? Država nam uzima 25% PDV-a, četvrtinu svake potrošene kune. Mi plaćamo cijenu goriva dvostruko veću od svjetske tržišne cijene. Mi plaćamo stranim bogatim brodovlasnicima da kupe baš naš brod, jer naša državna brodogradilišta nisu u stanju proizvesti brod profitabilno, te mi dajemo naš novac u obliku potpore koja ide stranom brodovlasniku kroz nižu cijenu broda. Mi toleriramo političku korupciju i pljačku, organizirani kriminal i policijsku državu koja se iživljava nad pojedincima koji je mogu ugroziti. I mi ćemo sve to trpiti za privid besplatnog zdravstva, besplatnog školstva, štednje za našu mirovinu i zaposlenja koje nam država omogućava s našim novcem. Ovaj dio većina građana zaboravlja. S našim novcem hrvatske vlade korumpiranih političara zadnjih su 20 godina držale u šaci pravosuđe, ekonomiju i medije. I nema besplatnog zdravstva, školstva i mirovine. Hrvatski porezni obveznici to vrlo skupo plaćaju. Zar ne bi bilo bolje da imamo više novaca u našem džepu i sami odlučimo gdje ćemo uplatiti za zdravstvo, školovanje naše djece ili uložiti za buduću mirovinu? Mi trebamo državu koja će nam osigurati vladavinu prava, zaštitu vlasničkih prava, nezavisno sudstvo i slobodnu tržišnu utakmicu bez monopola. Vlastitim poduzetničkim projektima mi ćemo sami stvoriti nova radna mjesta i pokrenuti ekonomiju. Prosperitet neće doći iz državne kase koja se puni iz džepova nas, građana. Vlada ne može stvoriti nove poslove osim našim novcem koji prije svega generira privatni sektor. Ogromni hrvatski državni aparat zahtijeva velike količine poreznog novca da bi mogao i dalje financirati svoje neefikasne birokrate i učvrstiti kontrolu nad posebnim interesnim skupinama. U osnovi, političke stranke novac koji dobiju od naših poreznih davanja koriste kako bi kroz povlastice i poticaje kupile glasove već za sljedeće izbore. Našim novcem korumpirani političari i dalje teže držati u šaci pravosuđe, medije i ekonomiju. Ja vjerujem da će se riječi Lady Thatcher ubrzo obistiniti. Ona je kazala, problem sa socijalizmom je taj što prije ili kasnije vlast ostane bez novca građana koji može trošiti. A mi u Adriatic institutu ćemo se potruditi da financije koje bi trebale doći iz međunarodnih izvora budu uvjetovane dovođenjem stranih sudaca i tužitelja koji će pomoći domaćim poštenim hrvatskim sucima u uspostavi vladavine prava, nezavisno sudstva, povratu privatne imovine oduzete tokom komunizma i oduzimanju nezakonito stečene imovine prijašnjim i sadašnjim hrvatskim političarima. Pozivam vas da podržite nastojanje Adriatic instituta za javnu politiku u stvaranju pravedne i napredne zemlje ekonomski slobodnih hrvatskih građana. Posjetite nas adriaticinstitute.org i na našoj Facebook stranici. Hvala vam.